Običaji imaju posebnu ulogu u životu pojedinih zajednica. Povodom 400. obljetnice rođenja Nikole Zrinskoga, političara, vojnika i pjesnika, 2020. godinu Mađarski sabor je proglasio spomen godinom koja je protekla u sjeni pandemije, ali je već njezino događanje pokazala da i Hrvatska i Mađarska zajednica pozitivno se prisjeća na zajedničku prošlost. U Sigetu je 16. rujna održana konferencija pod nazivom Značenje naših nacionalnih spomenika za regionalni razvoj uz mađarsko-hrvatsku granicu. U uvodnom govoru ministar regionalnog razvoja Tibor Novračić govorio je o važnosti obnove mađarsko-hrvatskih odnosa koji se mogu temeljiti na zajedničkom kultu Zrinskih. Na konferenciji je sudjelovao i generalni konzul Drago Horvat. S moje točke gledišta ona je iznimno važna jer se radi o Nikoli Šubiću Zrinskom i braniteljima Sigeta koji su bili vođeni mađarskim i hrvatskim plemićima i tada su udarili temelje novoj Europi, današnjoj Europi. Bez Sigetske bitke i bez pobjede u Sigetu Europa danas ne bi izgledala kao što izgleda. Pa oni su povezani, mi danas dijelimo iste vrijednosti. Mi smo u Europskoj uniji zajedno, članice smo NATO saveza, mi dijelimo i danas na jedan sličan način sadašnjost, a u budućnosti ćemo vjerojatno biti još više povezani, budući da bi Hrvatska uskoro trebala ući u Schengen, tada će Mađarima biti puno jednostavnije doći na Jadran, a našim Hrvatima iz Osijeka i Virovitice puno i uz pogranično područje puno lakše doći na Balaton, Pečuh, Somođi županiju, Bačkišku županiju, sve ono što je uz Zala, sve ono što je uz granicu, a naravno uvijek je atraktivna Budimpešta. Onaj ko nije bio u Budimpešti nije bio u Mađarskoj. A naravno, uloga, povijesna uloga Zrinskih i njezin utjecaj na današnji svijet i naravno zajednička je zadaća kako Mađara tako Hrvata da postane UNESCO, pod UNESCO-om zaštitom njegovog lika i djela. Prvi govornik skupa bio je hrvatski povjesničar Dinko Šokčević, bivši ravnatelj Mađarskog kulturnog instituta u Zagrebu, koji je govorio o tome kako se kult heroja Sigeta očuvao u Hrvatskoj od 19. stoljeća do danas. Pa ova konferencija je vrlo važna zato što Zrinski spajaju i Hrvate i Mađare i to, naravno, to se zna. Dakle, i Čakovec i Siget su partnerski gradovi i kult Zrinskih se uzgaja svugdje i kod nas i čuva i u Hrvatskoj i u Mađarskoj. Međutim, ovo bi moglo postati nešto što ima i konkretne koristi za ove regije. Naime, ako se proglasi baština Zrinskih nematerijalnom kulturnom baštinom, duhovnom baštinom kod UNESCO-a, onda to može puno značiti za cijelu regiju i u turizmu i u kulturnim i ostalim ljudskim vezama. A glavni tog da kulturna baština Zrinskih je živa i u Hrvatskoj i u Mađarskoj od 16. stoljeća praktički do danas i taj kult zapravo je vrlo složen, ima i književne, umjetničke, likovne, dakle glazbene aspekte i utječe i na društveni život u ovoj regiji. Kult Zrinskih, koji je i danas živ u Sigetu, dobar je primjer kako zajednica njeguje sjećanje na svog heroja gotovo dva stoljeća, obuhvaćajući različita povijesna razdoblja. Kult Zrinskih uvršten je u riznicu Baranjske županije.